Alen Hadrović i Maja su se upoznali u reality programu Zadruga i nakon Zadruge su nastavili naravno svoju ljubav, svoju romansu. Tad mnogi nisu vjerovali da će i biti zajedno, međutim, kako je vrijeme odmicalo, bilo je i više nego jasno da su zajedno, da će uspjeti u svojoj ljubavi, pogotovo kad su dobili dijete, a kako Pink.rs saznaje, Maja je opet trudna, a Alen će poslije dječaka podariti još jedno dijete. Radosne vijesti oni su podijelili za sada sa najmilijima, ali oni su gostovali nedavno i na Red televiziji gdje su komentarisali naravno i za drugare. Alen Hadrović i Maja postat će opet roditelji i naravno želim im svu sreću ovoga svijeta, da bude još djece, još djece. Oni su se ostvarili i iskristalisali i to za svaku moguću pohvalu, iako su mnogi predviđali im kraj da neće biti zajedno, njihova ljubav je pobjedila i na kraju se pretvorila u porodicu i to je za svaku moguću pohvalu.